Pa saznao sam, brat mi je imao isto problema sa zubima i dao je riješiti kompletno zubalo ovdje. Bio je vrlo zahvalan za učinjeni posao i zadovoljan i ponukan njegovim primjerom, ja sam se prijavio ovdje isto tako riješiti svoj problem. Znači, javio sam se ovdje koncem veljače sa molbom doktoru Jordanu ako mi može riješiti zubalo u mjesec dana s obzirom da imam privatnih obaveza i to mi je bitno. I u dogovoru sa doktorom Jordanom, faktički u 4-5 dolazaka ovdje mi je riješen problem. Do danas je to sve riješeno. Strah od zubara me doveo do situacije koju sam imao sa zubalom. Znači, od trauma koje sam imao u djetinjstvu, lošeg iskustva sa zubarima, me dovela u situaciju da sam doveo zubalo u situaciju da je trebalo sad faktički raditi sve na zubima. Eto, u tom strahu sam bio i do danas, međutim vidim da je to za ljude i da se ipak može to napraviti. Doktoru svaka čast i njegovoj asistentici pomogla mi je da se riješi problema. Eto. Zadovoljan sam jako, isto i zahvalan doktoru Jordanu i mislim da je poliklinika stvarno dobro rješenje i preporučit ću prijateljima i kolegama koje imam. Eto.